U srijedu 17. travnja u 7 sati otvaraju se birališta. Bira se 14 zastupnika sa 15 prihvaćenih kandidacijskih lista. I tako će izgledati, odnosno izgleda glasački listić na kojim je 15 kandidacijskih lista za koje birači mogu glasati. Uz glas za kandidacijsku listu mogu dodijeliti i preferencijalni. Ako bi se dogodilo da je na glasačkom listiću zaokružena jedna kandidacijska lista, a preferencijalni glas bio dan za nekog kandidata koji nije s te kandidacijske liste, taj glasački listić bi bio valjan u odnosu na kandidacijsku listu, ali ne bi bio valjan u odnosu na preferencijalni glas. Na području 5. izborne jedinice, koja obuhvaća Brodsko-Posavsku, Vukovarsko-Srijemsku, Požeško-Slavonsku te dio Sisačko-Moslavačke županije, građani će moći glasovati na 759 redovnih biračkih mjesta. Uz redovna tu je još i 21 posebno. 9 biračkih mjesta privremeno upisani birača. To su vam oni birači koji su inače glasači drugih izbornih jedinica, koji će se zateći na području 5. izborne jedinice. Ima 9 biračkih mjesta za birače koji su smješteni u ustanovama socijalne skrbi, to su domovi za starije i nemoćne osobe. Ima 2 biračka mjesta za osobe lišene slobode, ima to su 2 zatvora u Požegi. I ima jedna vojarna na kojoj također se može glasati. Na biračko mjesto obavezno je ponijeti važeći osobni identifikacijski dokument. Birači trebaju sa sobom ponijeti identifikacijsku ispravu, znači osobnu iskaznicu, putovnicu ili neku drugu ispravu na kojoj se može utvrditi njihova istovjetnost. S tim što želim naglasiti da na popisu birača su samo one osobe koje imaju važeću osobnu iskaznicu. One koje nemaju mogu zatražiti potvrdu u uredu državne uprave, a po dolasku na biračko mjesto birači će dobiti glasački listić, odnosno moći izabrati glasački listić na koju mogu zaokružiti jednu od 15 kandidacijskih lista, a mogu i izabrati po jednog s te liste za koju glasaju, mogu glasati i za dati preferencijalni glas. Na svakom redovnom biračkom mjestu bit će po 2 glasačke kutije. Jedna će biti za ovu redovnu kandidacijsku listu 5. izborne jedinice, a jedna će biti za nacionalne manjine. Znači, mi imamo na našu području 5. izborne jedinice svih nacionalnih manjina. Pa će pripadnicima nacionalnih manjina biti omogućeno glasovanje ili za opću kandidacijsku listu ili za predstavnike nacionalnih manjina. Prema popisu birača, na području 5. izborne jedinice ukupno ih je 353.587, u Brodsko-Posavskoj 126.048. 76 je izbornih povjerenstava, od čega 14 gradskih i 62 općinska. Birališta su za sve birače otvorena u srijedu od 7 do 19 sati. U ponoć počinje izborna šutnja i traje sve do zatvaranja birališta.